Izvorni moderni flamenko i plesačice u šarenim haljinama s kastanjetama i snažnim pokretima nogu punih ritma dočekali su publiku na večeri otvaranja festivala. Već 15 godina ovaj plesni ansambl predstavlja tradiciju flamenka diljem svijeta. Posebno nam je zadovoljstvo što prenosimo kulturu Španjolske nastupima u cijelom svijetu, a ove noći imamo izvanrednu priliku jer Hrvatska je ušla u Europu. Zato nam je posebno drago da upravo večeras možemo sudjelovati na ovoj velikoj manifestaciji. A festival se nastavlja glazbom, bit će tu koncerata, predstava, obilježit će se posebno rođendan Vlaha Bukovca, tradicionalno tu je i večer Tina Patjere. Ove godine traje 9 dana, ima 7 događanja, 7 performansa, vrlo je raznolik i donosi nam zapravo kako mlade talente, kako poruku izvana, međunarodnih kvalitetnih projekata, vrhunskih umjetnika koji moraju saznati i što je Hrvatska. Slijedite nas radosno, Epidaurus est Europa, Epidaurus jest Europa, poruka je organizatora ovog malog ali vrijednog festivala koji iz ljeta u ljeto donosi jedinstvenu kulturnu ponudu na krajnji jug Hrvatske.